Top Podcast Top Podcast Top, podcast. Top guest. Kad ti u gost dođe Robert Sever, onda je jasno da će biti riječ o modi. Nadam se da. Da. A možda i više od toga. Nisam valjda samo za to sposoban. Nikad ne znaš. Život je pun iznenađenja. Da. Dobro mi je došao Topcast. Hvala. E, ti i ja se poznajemo iz davnih vremena, ja mislim da to je još bio kraj prošlog stoljeća da, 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 yeah. grozno zvuči zapravo, 90, oh, ali bilo je to krajem 90-ih tamo, negdje da, da, da. ti si tad bio, meni se čini, na nekim početcima svoje karijere koja je danas sjajna, više nije na početku na sreću, da, yeah. 22 Sreći godine tog brenda, da, brend postoji 22 godine, a zapravo se još i duže bavim ti nekakvim stilističkim poslom, jer sam u stvari počeo sa tim da si nekako uštedim da mogu imati novac da pokrenem svoj brend jer tada, mislim, kak sam bio iz radničke familije, mi nisu mogli starci osigurati ni mašinu, ni materijale, ni ništa. Pa sam ja počeo zapravo se baviti malo ekostimografijom i stylingom, što onda još niko nije ni radio u stvari kod nas. I tak sam si zaradio ono prve novce da mogu pokrenuti tu svoju viziju i ideju koju sam imao u glavi. Od kad sam zapravo bio klinac. I sad, 20 godina kasnije, odnosno punih 22 godina, od kad službeno mm -hmm. postoji brand Robert Sever, kad se osvrneš iza sebe, mm -hmm. jer to brzo prošlo. Prošlo jako brzo, uh, ali znaš kaj, ne gledam ti ja to onak sa nekom nostalgijom ili sa žaljenjem. Meni je super da imam tu sreću i rekao bih u nedostatku bolje riječi blagoslov da se bavim sa stvarima koje volim i da sam uspješan u tome i da od toga mogu živjeti i da mogu stvarati, ali iznad svega da imam stvarno tu sreću da me ta moja kreativna energija ne napušta, da sam uvijek inspiriran i da sam još uvijek znati kao na početku i da još uvijek želim napredovati i da sam uvijek sa pozicijom da ne znam u stvari ništa. I to mi jako pomaže da uvijek se iz početka stvaram. Tako da mi to plus... uvijek kad počnem iz početka, mislim da je to prvi put, bez obzira što imam znanje iz prošlih iskustava, uvijek se tako stavim u poziciju da iz nešto radim, da budem svjež, otvoren, znati željan. Koliko često izbacuješ nove kolekcije? Jako često, i rekao bih u odnosu na stanje u hrvatskoj sceni i prečesto. Mislim, zadnja ti je bila na proljeće, sad je nova na Tako jesen. je, da. U stvari postoji taj nekakav, nekako pravilo da to ide dva put na godinu i to u stvari radimo kad su same revije u pitanju, ali mimo toga još izbacujemo i pored kolekciju negdje u prvom mjesecu, izbacujemo resort koja je ljetna kolekcija u šestom, Desi nam se da manju kolekciju kao prifol, odnosno jesensku izbacimo prije ove zimske i još se zna desi da iz ove velike jesenske izbacimo malu. Što su fotografi uglavnom fotografije i stvari koje su namjenjene automatski za prodaju za naše klijentice, koje nemaju tu nekakvu veličinu hajpanu kao što je sama revija, ali redovito izbacimo neke male serije ili uvijek volim svoje klijentice onako držati na laganoj vatrici. Ko su tvoje klijentice? Za koga radiš kreacija? Pa u stvari definicija bi bila za sve žene koje se kroz moju odjeću žele izraziti. Ono je samo nekako okvir za njihovu osobnost. Uvijek mislim da trebaš kad vidiš ženu u mojoj haljeni ili kreaciji reći ovo je prekrasna žena, ima lijepu haljinu, a ne reći ovo je prekrasna haljena koja je ta žena. Mislim da je moj posao da ja uh, sugeriram nešto, da dam neki prijedlog kako neko može izgledati, ne kako treba, nego kako može izgledati i da zapravo sa svojim radom doprinesem da se ona osjeća puno bolje nego što se osjećala dan prije. I u tom kontekstu zahvalan sam za te moje lojalne žene koje su već godinama moje klijentice. Rekao bih da su to žene koje su sigurne u sebe, koje znaju što hoće i što im treba i ne libe se to izraziti kroz odjeću kao svoj alat. Je li to odjeća skupa? Ne. Apsolutno nije gotovo kad gledam u omjeru ne samo na svjetski dizajnere, nego i na kolege na hrvatskoj sceni, rekao bih da uspijevamo onako pomiriti tu jednu jako dobru jednadžbu u kojoj imamo jako dobar proizvod, unikatan proizvod sa izrazito kvalitetnim materijalima, sa zanatskom izradom koja je po cijelovnom rangu top. Recimo jedna moja klijentica koju već godinama kod nas kupuje, uvijek mi kaže ja volim Oscar de la Renta, ali ja nemam novaca da si to kupim, pa kupujem kod tebe tako da stvarno apsolutno nismo skupi e, slušateljima i gledateljima ovog podcasta, ali slušateljima to poradio bit će posebno zanimljiva tvoja nova kolekcija mm -hmm. jer ona je inspirirana glazbom mm. Pa, apsolutno, glazba je nekako moj motiv za život uopće. Ja sam od uvijek opsjednut sa glazbom i još iz dana mog djetinstva to je bilo, uvijek je i bila glazba u našem domu, uvijek. Ja sam već sa šest godina, to uvijek ponosno pričam, izvrtio, imali smo doma od Abe, Vulevu, kazetu, odnosno album, ja sam sa šest godina znao već sve riječi svih pjesama, mada uopće nisam znao kaj pjevam, to meni je meni bilo moj habitus. I od uvijek sam opsjednut sa glazbom. Meni je glazba uvijek nekako u pozadini svega što radim. Međutim, ovaj put je nekako to možda čak i naglašenije, jer mi je se je desilo da sam jedan dan nakon treninga hodao doma i na Spotify mi se zavrtio Act Baby album grupe U2, koji sam kao tineđer izlizao. Još uvijek imam doma taj LP koji je ono već škripav. I naprosto mi se desila ta vizija onoga što ću sljedeće raditi. Naprosto me ta glazba povukla u tu jednu tamnu romansu, u neko eksperimentiranje, u nešto što je možda e, svježije, možda onako tineđerski. Cijeli taj njihov album je zapravo bio eksperiment. I to je meni u ovoj fazi postojanja i djelovanja baš trebalo. Da se nekako malo e, maknem od nečega što mislim da je moja forma i format i da si dam malo na klufta da malo eksperimentiram, da ponovo budem taj tineđer koji u stvari traži neku svoju Ideju toga što je. Tako da mi je taj album jako, jako utjecao i stalno sam ono manijakalno slušao mjesecima, mjesecima, mjesecima dok nisam ono stvarno ušao u srž cijele te priče i na kraju pred pa recimo mjesec dana sam nešto doma crtao i mislim si kao možda ima neki dokumentarac o tome i našao sam na YouTube dokumentarac o snimanju albuma što me jako iznenadilo da su oni bili kao band onda u krizi da nisu znali šta će i da im je taj album Skoro u stvari... Su se raspali prije i da su napravili naprosto ono, album kao eksperiment, kao nešto novo, pomenite ono najboljih, ono, dragulja zapravo u je, taj album je njima bio prekretnica u karijere. Tako je, apsolutno. Tako da nadam se da me neće biti prekretnica, da. ali da će me opet nekako staviti u poziciju nečeg novog i uzbudljivog. E, gdje ćeš predstaviti svoju kolekciju? Uh, kolekcija će biti u Mozaik centru u Zagrebu. Izabrali smo taj prostor zato što je veliki, jednostavan i prozračan, a opet monumentalan. S tim da imam posebnu sad priliku raditi sa mojom dugogodišnjom prijateljicom Tajanom uh, Čanić Stanković koja je scenografkinja koja će mi napraviti genijalnu scenu koja je isto vezana za cijelu kolekciju i za temu kolekcije. Tako da smo sve nekako zamislili vizualno da bude povezano, jednako snažno i točno tako da posjetitelji mogu upiti ne samo ideju kolekcije nego cijelu tu viziju atmosferu koja je moje glave već neko vrijeme. Tako da to nije samo ono projekt modna revija pa sad imaš pistu, cure hodaju, neće biti nikakva pista ni ništa slično. Bit će naprosto prekrasno odrađen prostor sa prekrasnim djevojkama sa prekrasnim modelima i onako jedna uživancija u nečem novom i posebnom. Kako se zove kolekcija? Manifesto. Manifesto. Uvijek pokušavam da mi nekako, da mi ime bude vezan za to o čemu razmišljam i kako je. Prošla se zvala Vere Fabula i to je bila baš jedna onako klasična, ženstvena, proljetna priča. I ovo je zapravo dio tog triptiha ili prethodna, odnosno prva od te tri bila je Forever I Love You, jer se moja prva kolekcija zvala Sever Forever. I onda sam htio nadovezati sam na sebe, da bude Forever I Love You. I tako da je zapravo nekakav triptih koji se završavam. Pa ćemo vidjeti kada ćemo dalje. Nikad ne znaš. Kako je modna scena u Hrvatskoj? Kako je ti gledaš? Odnosno, ne mislim sad na uh, tvoje kolege, nego kako uh, Hrvatice i Hrvati danas doživljavaju modu. Ja smo još uvijek u onom nekom um, modu uh, copy-paste mm svi smo jednaki, bojimo se nekakvog eksperimentiranja, ne volimo biti drugačiji u odnosu kad uspoređujemo sa nekakvim evropskim velikim gradovima, ne nužno velikim, manjim gradovima, prilično smo dosadni bili, ali to je još uvijek tako. Sve si rekao, sam ja. mogu reći da. <laughs> ne, Mislim, nema, meni nema pomaka. Je, meni je zapravo strašno to što Postoji scena koja je bila malo jača prije par godina i prije cijele te pandemije i Ljudi su čak i počeli shvaćati da hrvatski dizajn, pogotovo modni dizajn, ima svoju poantu i perspektivu i da ljudi to mogu nositi kao regularnu odjeću i da je to naprosto napravljeno ne samo za posebne prigode. Međutim, ono što je problem, mislim, generalno u Zagrebu što ja vidim, da su svi jako povodljivi i da kad nešto se izbaci kao trend, kad to sugerira neki portal ili novine ili neka influencerica, da se svi pomame za tim i onda svi nose bež, svi nose mint, svi nose ono, ono prevelike tenesice i onda ti samo vidiš klonove po gradu i ti vidiš da niko u stvari i to što se sugerira kao trend, što je razumljivo i mora postojat, ne pokušava uopće na svoj način interpretirati, nego naprosto što je vidio na nekome aha, da moram imati uz tovoj balon, jer aha, ovaj duks mi treba, ok, idem kod ove na peglanje kose i sve isto. I apsolutno vidiš da ljudi se boje biti različiti, boje se biti svoj, razmišljati o tome što su oni, što njihova odjeća govori o njima, bez obzira da li je to obična bijela košulja, ja sam uvijek u bijelim košuljama i valjda si misli da imam jednu bijelu košulju. Ali to je neki moj način izražavanja, ali ne pokušavam referirati nešto drugo što sam vidio, to je moj izbor. Da. Tako da je zapravo loše stanje, Mislim da se ljudi treba malo probuditi i shvatiti da se mogu kroz odjeću lijepo izražavati kao osobe i imati kao alat koji im pomažu u životu i da ne trebaju slijediti uopće trendove. Trendovi su vulgarni. To je jedna vulgarna riječ koja je napravljena da bi dučani mogli bolje prodavati robu. Evo. Sve to moj stav. Dobro, ima tu i nekih trendova koji su, po meni, e, rezultat tranzicijskog nekakvog razdoblja kad smo prelazili iz nekakvog e, socijalizma u, u nekako slobodno tržište, pa onda tu bilo i tih nekih... E, recimo liječnja kompleksa, pa moja se, mora se staknuti mm. e, e, brand što na, ne znam, kopći od remena, tako, na, tako. Na, na, na odjeći, na torbi i tako dalje, mislim što je prošlo više desetljeća, mislim da se tu nije nešto bitno promijenilo i mislim da je to nekakvo obilježje Balkana, mm. iako ako odemo samo stotinja kilometara zapadni u Ljubljanu primjerice, mm. koju jako volim i gdje sam često, tamo je potpuno drugačija situacija da meni se čini da su tamo ljudi puno opušteniji i ležerniji i neopterećeni sa tom nekakvom modom mislim kad dođeš u, u, u vikendom u subotom na špicu pa to je modna revija mislim ja ne da. idem ali viđam te neke fotke ne da mislim ja isto ne volim špicu i preziram uopće tu ideju da se ti samo za taj dan za dva sata posebno ulickaš u najbolje što imaš doma da bi se pokazao drugima da imaš to mi je tako nekako snobovski da. i neprirodno i ne podržavam to uopće, smiješno mi je to. Ljubljanu ne volim, tako da ne idem u Ljubljanu. Ne, nekako mi je ono hladna, ali sam često u Budimpešti uh -huh. i to je nekako ono moja ideja jednog velegrada, gdje se uvijek iznenadim koliko je puna sa svim mogućim ljudima, sa svih strana svijeta i nema te opterećenosti koje ima Zagreb jedna opterećenost je da uvijek u određenom trenutku na određenom mjestu moraš i postojati i izgledati na određen način. I to je upravo što si rekao i sam, to je nekakva ideja da se obilježavaš sa nečim, da li je to natpis na majci, da li je to neki logotip, da li je to ono, prevelika tenesica koja je trend. Uvijek pokušavamo u ovom gradu biti dio nečega što u stvari nije bitno. I to ti zapravo dolazi iz psihologije, mislim, samog naroda, jer ja smo mi uvijek bili pod nekim, ili pod Austro-Ugorskom, ili pod ovim, ili pod ovim, i ti nikad nemaš identitet te države, vizualne pogotovo. Ti znaš kad kažeš što je jedna italijanska moda, ti točno znaš kako ta žena izgleda, ti točno znaš kako zla francuskinja, ti kad kažeš ono, tipična američka sportska žena, ti znaš šta je to. To su neke definicije koje su vizualno određene kroz vrijeme i povijest. Mi to nemamo. Mi smo jednostavno uvijek priklonjeni onome što je i što je nametnuto od nečeg, od veće čizme. Užiš? Koliko po tebi, recimo, društvene mreže, prvenstveno mislim na Instagram, uh, utječu na modu i je li ona, je li to loš utjecaj na, na taj nekakav na tu nekakvu uh, dnevnu modu, mm. ne znam, taj nekakav street look, nešto. Mislim, ja mislim da sve što ti je dano u vrijeme u kojoj živiš trebaš koristiti kao alat. Alat ti može biti super alat, a možeš i ne znat raditi sa alatom. I tebi sad Instagram ili, ma Instagram kao najjača recimo, osim tog TikToka koji nije baš toliko vizualno nabrijan, može ti koristiti kao inspiracija. I ti se gledaš nešto što ti je super, aha da ja to mogu, to je moj stil, to ide uz moj stil, to me inspirira, to želim ja isto na taj način se izraziti, to je super. I mislim da to onda podržava cijelu tu moju ideju da ti možeš koristiti to kao alat za inspiraciju. Ali ako ti to kopiraš, ko je uopće izmislio to? Da li je to izmislio taj influencer kojemu je taj brand dao da to nosi? Ko je zapravo kokoš ili jaje? To je naš uvijek pitanje u svemu tome. Ali meni se čini da ljudi to koriste da bi kopirali druge i da se izgleda... To je tako čudno, kao svi žele znat posebno, a svi žele znati isto. To je tak čudno. Da. Mislim, ok, mi smo se tu vjerojatno sad kad smo komentirali tu neku neinspirativnu modu i e, nedostatak hrabrosti u izražavanju nekakve individualnosti, pretpostavljam da si mislio na žene. Što je š, s, s muškarcima? I muškarci su još gori. Još jel Znaš zašto, ali tu ti je uvijek upitna ta muška osnovna muška energija, jer ako ti drugačije se odjeneš, automatski si upitan da li si ti straight ili gay. To je uvijek stigma, mm. pogotovo kod nas mm. u maloj sredini. Da. Ti ako obučeš košulju u drugoj boji, već je to upitno kao zašto ti imaš u košulju, kaj sad ti pričaš, kaj stari izvodiš. I to ti je prije svega taj problem. A pritom, ono što je recimo kod muškaraca možda lakše nego kod žena, muškarci većinom znaju šta hoće. I kad ne znaju da je to dobro ili loše, on zna da on hoće imati traperice, da hoće imati majicu, da hoće imati tenesice i that's it ti nemaš tu puno švrljanja, nemaš ti ni puno izbora. I kod nas je to pogotovo toliko zadan format, jedan čak rekao bi konzervativan, koji će se teško srušiti. Pa to si dobro primijeti. Mislim, ja ne mogu reći da sam nešto modno osvješten, ali sam sve više frustriran baš zbog toga, zbog mm. nedostatka izbora. ulaziš u dućane, sve je isto i zapravo... I nekvalitetno da. na kraju kraja. sve loše kvalitete. Da, da je sve isto, pa da možeš izabrati od toga nešto što će ti trajati jer je dio tvog nekakvog izbora i stila, pa se izabereš, ali ti danas ne možeš kupiti ništa što će ti od ono jednu sezonu izdržati. To je najgore od svega. I baš sa tim na umu, ja i kad stvaram, pokušavam raditi komade koji su bezvremenski, da stvarno imaju nekakav autorski potpis, da su pinkicu drugačiji od onoga što ti možeš pronaći i da imaju tu vrijednost zanata, da ti vidiš da je to sašiveno savršeno i skrojeno besprijekorno i da ti održi taj test vremena i da je kvalitetno, znači da ta odjeća nije od materijala koji će se raspast, nego ti možeš to nosit, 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 staviti u ormari, i nakon pet godina, aha da, imam tu severovu jaknu, mogla bi, imam taj sako, a da, fakat, već ga nisam tri godine vidjela. Znači da nema ni vizualno tu zapravo tendenciju da pripada vremenu. To je nekakva moja ideja, moja jednadžba, moja šablona, pa mislim da uspjeva, ako sam toliko dugo tu, Uopće nije upitno. Evo, što bi poručio za kraj Hrvaticama i Hrvatima, svima koji nas gledaju, kako da malo porade na svom stilu? <laughs> A moja poruka je uvijek ista. Zapravo se ne tiče toliko odjevanja, nego tiče se ljudi samih. A to je da vjerujete u sebe, u svoje sposobnosti i mogućnosti i da vam ovdje čovjek samo treba biti okvir za vašu osobnost i za ono što jeste i da vam to može pomoći da se izrazite. I ako slijepo samo idete za trendovima, na kraju nećete ništa znati o sebi. I to je tako simple as that. Hvala ti. Ako ga želite još nešto dodatno pita, slobodno te se može kontaktirati na Instagramu, recimo. Absolutno, ovom, da, da pa vrlo rado. Ja volim razgovarati s ljudima na društvenim mrežama. Puno sreće želim s ovom novom kolekcijom. Mislim, budućima, pa evo, do neke nove prigode. Hvala puno. Sad ćemo, sad ćemo kad se ugasi kamera, prokomentirati moj stil danas. Hvala ti. Hoćemo li? <laughs> Stop Shopcast.